HDZ na svibanjske lokalne izbore u općini Sikirevci izlazi sa samostalnom izbornom listom. Danas su predstavili i kandidata za općinskog načelnika. To je mladi 29-godišnji informatički stručnjak i poduzetnik, vijećnik u aktualnom sazivu općinskog vijeća Petar Nakić. Dolazim iz mjesta Jaruge, sretno oženjen, ponosni roditelj dvoje male djece. Prije 2,5 godine sam počeo raditi na veleučilištu u Slavonskom Brodu kao stručni suradnik za informatičke poslove. I evo, 3.8. sam prešao na novo osnovano sveučilište u Slavonskom Brodu, gdje i dalje radim kao stručni suradnik za informatičke poslove. A kad je riječ o radnim referencama, Nakić je završio i tečaj za projektiranje i upravljanje EU projektima, što mu je pomoglo i u političkom angažmanu u svojoj rodnoj općini, u kojoj je i predsjednik općinske organizacije HDZ. Želim ostati živjeti u ovoj općini i onak sam odlučio da neću samo sjediti i komentirati, već da bi volio sudjelovati u radu ove općine i na neki način doprinijeti poboljšanju ove općine. Mnogi naše obitelji napuštaju domovinu, a se želim pobrinuti da se oni mogu jednom dana vratiti, razmisliti da se vrate, a da oni koji su ostali da bolje žive, da im bude bolje život ovdje. Zato je osmislio i plan projekata za koje će se, kaže, najviše zalagati u općini Sikirevci. Na prvom mjestu je izgradnja poduzetničke zone i otvaranje novih radnih mjesta. Evo, iza nas se nalazi područje gdje bi trebala biti naša industrijska zona. Kao što vidite, još nije tu ništa započeto, ali evo, meni je, neću reći san, ali moja želja je da tu nešto napravimo, izgradimo. Ideja je ta da otvorimo ulje jedan pogon gdje bi otkupivali bio otpad, pa bi nešto radili s njim. Imamo čak i tu dvije solucije. Prva solucija je da bude neka bioelektrana koja isto se da iz EU fondova, a druga solucija da taj bio otpad preradimo pa da ga izvozimo kao neki produkt tipa, ne znam, pelete i neki izvor energije. A sve na temeljima planiranog fonda Europske unije o ulaganjima u zelenu Europu, ističe Nakić, ali ne zaboravlja ni poljoprivredu. Sikirevci su poznato selo koje se bavi poljoprivredom, a naše stvarno su te seoske, pa moram reći, pod navodnicima lenije su u lošem stanju. Ja bi da mi to dovedemo u neki, znači da ljudi mogu ići i u prvom mjesecu na svoje njive, čistiti njive, kanale i to sve, a ne samo kad je suho. Znači, linija su nam u katastrofalnom stanju, znači njih bi prvo doveo na redu. Dakako, uokvirio je u svoj program i socijalna davanja za umirovljenike, studente, učenike, mlade obitelji, ali i brojne udruge koji su nositelji društvenog života u općini. Podršku mu je dala i dugogodišnja ravnateljica osnovne škole Sikirevci, koja je pristala biti nositeljica izborne liste HDZ-a za općinsko vijeće. Moja motivacija najvažnija da se uključim u rad općinskog vijeća i da budem podrška Petru Nakiću kao kandidatu za načelnika, proizilazi iz želje da zajedno, zajedničkim radom, zajedničkim zalaganjem stvorimo bolje uvjete za naše mještane u općini Sikirevci, znači bolji život. S posebnim naglaskom ističe na unapređenje odgoja i obrazovanja djece i mladih i njihovo zdravo odrastanje i život. Na tom tragu istaknula je dobru suradnju s Brodsko-posavskom županijom kao osnivačem škole. Radimo na adaptaciji i zapravo na obnovi naše stare kuhinje koja nije po HASAP-u, znači dobit ćemo novu modernu kuhinju gdje ćemo uvesti topli obrok. Županija će, odnosno kao osnivač, više od 300.000 kuna uložiti u tu novu kuhinju. Očekujem od županije i kao osnivača i evo gospodina župana i od našeg ministarstva i naše vlade isto pomoć oko godinama neostvarene želje da osnovna škola Sikirevci ima školsku sportsku dvoranu. Podrška kandidatima i od Brodsko-posavske županije. Ja vjerujem da uz ove ljude možemo još više projekata i realizirati ovdje u općini Sikirevci. To su ljudi koji vole svoj kraj, koji su poznati u općini Sikirevci. Doista sam ja ponosan što kao župan imam takve suradnike. A kad je u pitanju osnovna škola u Sikirevcima, župan najavljuje. Zahvaljujući i dosadašnjoj suradnji upravo sa ravnateljicom Štrljić, mi ćemo realizirati i izgraditi školsku športsku dvoranu ovdje u Sikirevcima. Da smo mi, Brodsko-posavska županija, osigurali novce za tu prvu fazu, te prve korake, ja bih to tako rekao, u realizaciji i u izgradnje same dvorane. Ima jedna izreka koja kaže: život od nas ne traži da budemo najbolji, već da se potrudimo najbolje što možemo. Ja sam ponosna i sretna što živim u općini gdje su dobri, plemeniti, vrijedni ljudi i od njih svih očekujem podršku u svom radu i podršku našem načelniku našem kandidatu Petru Nakiću. Naravno da bih želio zahvaliti svim članovima, simpatizerima Hrvatske demokratske zajednice
te našim članovima izvršnog odbora, općinskog odbora, što su mene kao kandidata istaknuli i dali mi podršku. Naravno, želio bih se zahvaliti ravnateljici Tereziji Štrljić, koja je odlučila dati meni podršku na taj način što će ići s nama na listu. Zahvalio bih također i županu Danijelu Marušiću, što će mi isto dati jednu način svoju podršku meni kao kandidatu za načelnika ispred općine, ispred Hrvatske demokratske zajednice.